Komisija nogometnih sudaca u prvi put na ovaj način izlazi u javnost ovom tiskovnom konferencijom upravo da pokažemo kako je transparentnost i sve ono što mi radimo uvijek dostupno, osobito kada ovako neke odluke sa utakmice izazovu veliki interes. Mogao bih sad govoriti u uvodu puno stvari, ali mislim da je ovo vrijeme kad je možda najbolje da vi postavljate pitanja i da mi objasnimo sve ono što vas zanima. U uvodu ću kratko samo reći da jučerašnja utakmica koja je izazvala veliki interes hrvatske sportske javnosti je, kao što ste i vidjeli, na svojevrstan način bila intrigantna. Međutim, Komisija nogometnih sudaca je jasno izanalizirala sve situacije i ja ću vam danas prezentirati stavove Komisije nogometnih sudaca na temu odluka koje su se u medijskom prostoru pojavljivale. Naravno da mi nismo zadovoljni što dolazimo pred vas i pričamo i objašnjavamo odluke, ali transparentnost i komunikacija s vama je izuzetno važna. Ja samo molim sve iz medija da spuste loptu na zemlju, da se izvještava isključivo ono što je istina i ono što je pravo, da se javnost informira o svim događajima na ispravan način i da u konačnici transparentno dopustite da pokažemo sve ono što bi trebala, što zanima prije svega naravno hrvatsku javnost, ali i da pokažemo da smo jasno donijeli odluke koje su temeljene isključivo na pravilima nogometne igre i svemu onom što nas vodi cijelo ovo vrijeme. Ja kao predsjednik Komisije nogometnih sudaca zalagao sam se i kao sudac za transparentnost i za komunikaciju s vama, jer mi ne želimo biti otok. Mi želimo biti jasni u svim svojim stavovima, pa kad i pogriješimo i kad nismo pravi, da tako kažem. Međutim, isto tako, molim ponovno sve da imaju na umu da je veliki napor uložen u ovo sve, da je suđenje u našoj ligi, osobito ovoj prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi Super Sport, koja je najviše pod medijskom paskom, da tako kažem, u posljednje vrijeme vrlo kvalitetno i da naši suci u principu obavljaju posao vrlo kvalitetno i sami ste o tome svi i u medijima pisali.